Poštovani gledatelji, dobar večer. Evo nas u još jednoj emisiji Hrvatskih povijesnih istina. Emisiji koje, serijala kojeg ne bi bilo da nema najprije Zeran televizije, zatim udruge za promicanje istine o hrvatskoj povijesti i jednog velikog domoljuba, jednog požrtvovanog domoljuba koji pomaže ovakve projekte kao što je gospodin Marko Franović iz daleke Australije. Kažem da nema tih troje ljudi, osoba, osobnosti, udruga i iznad svega Marka Franovića, o ovim temama se ne bi razgovaralo. Nažalost, o tim temama se ne razgovara punih 30 godina. Ali evo, dok je Hrvatskih povijestih istina i dok je udruga koja promiče istinu o hrvatskoj povijesti, progovarat će se o tim istinama samo zato jer su one istine i to je smisao i angažmana gospodina Franovića. U tom kontekstu večeras osobita mi je čast progovoriti o jednoj temi, o jednoj osobi, o jednoj instituciji o kojoj se u Hrvatskoj šuti, kao što se šuti o većini ovih tema koje ovdje obrađujemo. Šuti se, ignorira se, vjerojatno po diktatu službene politike i tko zna koga sve ne, ali u ovoj emisiji se neće šutjeti. I večera ćemo progovoriti o Hrvatskoj pravoslavnoj crkvi. Osobita mi je čast pozdraviti večeras u studiju za jedan televizije i emisije Hrvatske povijesne istine arhijepiskopa Aleksandra Poglavara Hrvatske pravoslavne crkve. Poštovanje i dobrodošao. Poštovanje. Evo, ja sam našao nekoliko podataka o vama. Rođeni ste u gradu Plevnu u Bugarskoj. Tamo ste završili srednju školu. Radili ste u jednoj rafineriji, a 1981. godine, 1981. primljeni ste na Bogoslovni fakultet Sofijskog sveučilišta Sveti Kliment Ohridski. 1986. godine ste tamo diplomirali. Za đakona ste rukopoloženi 1983. za svećenika 1984. a 2006. postajete protojeraj Bugarske pravoslavne crkve. E sad, godine 2012. dolazite u Hrvatsku na poziv Zadranina Ive Matanovića, koji je 2009. osnovao udrugu Hrvatskih pravoslavnih vjernika. Dakle, Hrvatska o tome šuti evo već ravnih 13 godina. Tada se povezuje s Europskom pravoslavnom crkvom koja ima sjedište u Parizu, kojoj je na čelu patrijarh Nikolas. Iste godine Sveti Sinod te crkve dodjeljuje autokefalnost svojoj podružnici u Hrvatskoj dotadašnjoj, koja od tog trenutka postaje, dakle, Hrvatska pravoslavna crkva. Govorimo, dakle, o 2009. godini. U sklopu sjednice Svetog Sinoda te crkve 2014. se rukopoloženi ste za episkopa sa titulom Hrvatski episkop, a u talijanskom pravoslavnom manastiru u poznatom mjestu Monte Cassino. Tako je. Uz patrijarha Nikolasa episkopsko rukopoloženje obavio je i patrijarh Venedikt, poglavar Ruske istinske pravoslavne katakomne crkve, uz sudjelovanje još 6 episkopa. O svim ovim stvarima govorim ovako detaljno, zato jer se ponekad u medijima ignoriraju ove istine, prešućuju, a onda i demantiraju tvrdeći da neke od tih relacija nisu točne, pa ćemo i o tome večeras razgovarati. Autor ste 7 knjiga o povijesti hrvatskog pravoslavlja. Recite mi, jesam li nešto ispustio iz životopisa, a zapravo ono što me ponajviše zanima je kad postajete arhijepiskop Hrvatske pravoslavne crkve? Dobro, znači, najprije odgovor na zadnje pitanje. Datum je 1. veljače 2015. 1. veljače 2015. Da, postajem arhijepiskop nakon što sam priješnje godine rukopoložen za episkopa. U hrvatskoj široj javnosti se nekako još uvijek prešućuje postojanje Hrvatske pravoslavne crkve i pojavljuje se svako malo neko blaćenje na mene, ne izravno iz Srpske crkve, nego obično se guraju neke priče, to pričaju, pišu ljudi koji se ne razumiju o tim stvarima, ali nije bitno razumiju se. Ne bitno je da se na mene blati, pa moram se ja objašnjavati. Znači, čak i oni koji su na mojoj strani, tako reći, i oni mene pitaju za pojašnjenje, kao što pitaju za pojašnjenje i oni koji su protiv mene. Znači, nitko pojma nema zašto se mora blatiti na mene, svi mene pitaju. Izgleda, sad to što ću reći je malo napuhano, ali zapravo kvalifikacije kakvih ja imam glede pravoslavlja, crkvenih kanona,
međucrkvenih odnosa, povest crkava i povest pravoslavnih crkava, znači takvih kvalifikacija po meni nitko drugi u Hrvatskoj nema. Možda imaju neki koji su u vrhu Srpske pravoslavne crkve, ali ne baš svi. Ma, šira javnost ne zna, dakle, po meni vlada potpuna zatvorenost medija, jedna ignorancija uz povremene napade, ne zna da ste poglavar Hrvatske pravoslavne crkve, uopće ne zna da postoji Hrvatska pravoslavna crkva i postoji taj odium koji se permanentno, taj narativ koji se ponavlja, pa ispada da je Ante Pavelić zapravo izmislio Hrvatsku pravoslavnu crkvu. Sve to ćemo večeras u Hrvatskim povijesnim istinama staviti onako kako je povijest to ispisala. Ali uistinu ste često u anonimnosti. Pa, ponajviše smo u anonimnosti. Znači, nas hrvatske medije ne primećuju, ama zapravo skoro pa nikad. Recimo, kad je prije 2 godine potrgana hrvatska državna zastava koja se vjori iznad ulaza naše crkve, čak to nije bila neka vijest. Objavio je televizije za jedan. Znači, o nama ništa. Obično znaju ljudi reći o nekome ko je umro, o mrtvima ili dobro ili ništa. O Hrvatskoj pravoslavnoj crkvi ili ružno ili ništa. Da. Zašto po vama? Je li to naputak vlasti? Je li to neki diskretni naputak vlasti ili neki drugi krugova? Kako tumači? Znači, ja ne bih rekao ili neznanje elementarno. Da su baš svi zločisti, nego većina ljudi nasjeli su na nekih srpsko-jugoslavenskih izmišljotina koji se u Hrvatskoj prikazuju kao hrvatska povijest. O tome ćemo i dalje raspraviti. I smatrajući da kad su išli u srednju školu gdje su učili da je postala neka slavna Srbija, pa ona vladala i nad Bugarsku i nad Hrvatsku i nad svih vladala, pa ona imala neku crkvu koja je pravoslavna iznad svih. I smatraju da kad su to učili u komunistička vremena, da je to istina. To je oni koji su, dobro, imaju neka znanja, nešto o povijesti. Veći je problem da oni koji znaju više o povijesti, a dobro, i oni su možda tada nasjeli na tih srpsko-jugoslavenskih izmišljotina, ali recimo kako će jedan doktor znanosti, pa profesor, nakon 30 godina sada okrenuti priču i da kaže, ma ja priješnjih 30 godina sam bio u krivo, evo sad sam video tog dokumenta, otvorili su me se oči i progledao i vidio da sam tada bio u krivo. Ko je taj koji će to priznati? Da, rekao sam u uvodu da ste napisali 7 knjiga o povijesti hrvatskog pravoslavlja. Koje osobe bi istaknuli? Šira publika o tome ne zna apsolutno ništa. Kad su počeci, kad su začeci hrvatskog pravoslavlja, imate li neke ljude koje bi istaknuli u tom kontekstu? Ima puno takvih, a najprije moram reći da nisam ja pisac. I prije dolaska u Hrvatskoj nisam napisao niti jednu knjigu. Ali nije bilo potrebe. Kad sam došao, pitao gdje mogu pročitati nešto o Hrvatskoj pravoslavnoj crkvi. Znam ja ono što sam učio na studije teologije, da je postojala Karlovačka arhijepiskupija, da je postojala Ipekska arhijepiskupija. Niti jedna, niti druga nije srpska. To sam znao unapred. Ali nisam znao skoro pa ništa o Hrvatskoj pravoslavnoj crkvi. I pitao. Nema nikakve knjige. Nema odgovora, pa sam se morao ja potruditi. Kad se nema gdje pročitati, evo, istražio i o nekim stvarima napisao. Sad, to što sam napisao ne oklapa se u toj srpsko-jugoslovenskoj struji, ali nisam za to jak. Ne, apsolutno. Dobro, možete nam dati neki kraći sažetak hrvatskog pravoslavlja, recimo u Austro-Ugarskoj? Naravno, ali prije toga moram reći zašto se morali ove knjige napisati. Evo, režije, molim se da pokaže, ove su samo 2 knjige koje ja držim u rukama. Hrvatska pravoslavna crkva bila je, jest i bit će.
i Hrvatska pravoslavna crkva, činjenica i kratka povijest. Evo, mi smo na takvom početku da je bilo nužno tiskati upravo ovakve knjige. Tako je. Znači, evo čemu se ja držim. Poslanica Efežanima. Nemojte imati ništa zajedničko s djelima tame, nego ih naprotiv otkrivajte. Sve što je otkriveno, svetlo rasvjetljuje. Jer plote svetla svaka dobrota, pravednost i istina. Živite kao djeca svjetla. Odlučujte se za ono što se Gospodinu sviđa. A rečeno je da se njemu istina sviđa. E, tako se mi kršćani moramo držati istini. Znači, bio sam zadivljen kad sam čuo kakve se izmišljotine i krivotvorine guraju pod hrvatsku povijest. Srpsko-jugoslavenske izmišljotine. Na primjer? Znači, prvo što sam raskrinkao, najprije objavljeno, a tada se više u hrvatskoj javnosti govorilo kako je Srpska pravoslavna crkva u Hrvatskoj već 600 godina. Dolazi srpski patrijarh u Dalmaciji, u manastira Krka, sastaje se s njim zadarski katolički nadbiskup. Onaj kaže da je SPC u Hrvatskoj već 600 godina, onaj drugi se s njim slaže. A otkud ta informacija? Ma to je napisano, temeri se ta informacija na jednom natpisu na kamenoj ploči u manastiru Krka. Tekst je pisan crkveno-slavenskim jezikom, a na sam završetak arapskim brojevima napisana godina 1402. da je obnovljena tada ta crkva. I evo, prošlo nekih 600 godina, to je srpsko i tada bila SPC, što je notorna glupost. E, tada sam objavio članak, postoji u mojim knjigama, da u slučaju da je na početku 15. stoljeća netko pisao neki tekst na crkveno-slavenskom jeziku, a u tom tekstu postoji godina ili bilo koji broj, ne bi tog broja napisao arapskim brojevima, nego crkveno-slavenskim slovima. I ne bi bila 1402. nego 6910. godine. E, to sam. To je samo jedna stvar. I znate, zadnjih godina već, ma ima nekih 5-6 godina, nisam čuo da bilo tko u Hrvatskoj kaže da je SPC u Hrvatskoj već 600 godina. Koriste se druge formulacije, ali ovo ne. O, kraj, već se to zna. Da, ja sam na te laži davnih godina, na slične laži, naišao u jednoj knjizi koja je tiskana ovdje u Zagrebu. Zvala se Elemente Montenegra, a radio je na njoj Drago Kasratović, jedan novinar kojeg sam poznavao. I on je otkrio čitav niz sličnih stvari koje se događalo sa Crnogorskom pravoslavnom crkvom, gdje su se na stečcima prekucavala slova gdje bi pisalo slavijanski, prekucano je u serbski. I pa se pokazalo, evo vidite od kad su Srbi tu. Dakle, nevjerojatno što im je sve nije padalo na pamet. Svi znaju, a o tome je Dobrica Čosić pisao još 1965. Znači, svi znaju da Srbi lažu, ali baš kad je ovo povijesti pravoslavlja reč, ne. Baš su tada istinu napisali. A takvih bezobraznih izmišljotina ima. Znači, imate još koju ilustraciju kad govorimo o tome? Volim govoriti o konkretnim stvarima. Ilustracije puno. Pronašli, ne? Znači, u pripremi su mi još dvije knjige koje će uskoro biti objavljeni. U jednoj od tih knjiga ću objasniti tko je taj Rastko, nazvan Sveti Sava, je li on bio pravoslavac, je li crkva njegova bila pravoslavna. Mogu vam reći da nije. Znači, Srpska pravoslavna crkva ili crkva Srbije je politički projekt nastao u sredinu 19. stoljeća koja se je proširio u Hrvatskoj. Pričaju se neke priče kako piše to je Nikodim Miloš, ali njegova je knjiga objavljena 1901. Kako bježeći ispred Turaka, znači Srbi bježeći ispred Turaka, to je mali narod koji je pokušao obraniti Europu od Turaka, pa kad su izgubili rat i bježali na zapad i doselili se u Hrvatsku i tako su Srbi došli u Hrvatskoj. Prvo. Cijela priča
kako je srpski narod branio na Kosovom polju Europu, proširila se za vreme Prvog svjetskog rata, nakon što Bugari preuzimaju celu Srbiju i ona nestaje na 3 godine. I o tome se ne govori u Hrvatskoj. E, tada srpski saveznici, Britanci, u Britanskom carstvu, istodobno u 20.000 škola, objavljuju tu priču. To je kao specijalni rat kako bi poboljšali ugled Srba da bi mogli Britanci njih braniti. E, tada je proširena ta priča koja nema veze s istinom. Ali na nju se nadovezuje priča kako su Srbi bježali ispred Turaka. Ali nisu. Zapravo najveća bitka protiv Osmanlija bila je 1396. godine kod Nikopolja, danas u Bugarskoj, gdje je križarska vojska iz cijele Europe, koja je vodio Sigismund, Žigmund, ratovala protiv osmanske vojske. U ključnom trenutku, kad su kršćani, jer je to kršćanska vojska iz cijele Europe, a već skoro pa pobjedili, potukli Turaka, tada se pojavljuje srpska vojska, Stefan Lazarević, koja je sada svetac Srpske pravoslavne crkve, na osmanskoj strani, i pojava srpske vojske okrenuo je tek te bitke. Tako su Osmanlije pobjedili kršćana. Jedini kršćani koji su bili na osmanskoj strani bili su Srbi. I baš njihova uloga je bila ključna za pad istočne Europe ispod Turaka. Fantastično. I zamislite, nakon toga neki Srbi bježe prema zapadu. Zašto bi baš Srbi bježali? Pa oni su jedini koji su postali osmanski vazali. To je kod njih tradicija biti nekome vazal. I jedini nisu imali razloga bježati. Bježali svi ostali, Bugari, Grci, svi koji su ratovali protiv Turaka, izgubili rat i beže prema zapad. Znači, svi pravoslavci koji su se do tada doselili u tom vremenu, ne da nije bilo pravoslavaca i prije, bilo je i hrvatskih pravoslavaca koji su autohtoni. Ali oni koji su u 14. stoljeću doselili, bili su sve drugo samo ne i Srbi. Možemo još dalje. Znači, postoji povelja kralja Karla VI iz 1718. godine, kada je zaključen Požarevački mir, i zapravo godinu dana prije 17. I bilo je prije 5 godina znanstveni, međunarodni znanstveni simpozij koji organizirao su Zagrebačko sveučilište, Riječko sveučilište, objavili knjigu o dolazak Srba u Rijeci. O kojem je događaju riječ? Jedan sudionik tog simpozija objavio, rekao je da su ljudi došli brodovima iz Peloponeza i da su to Grci. Ali sam naslov te knjige kaže da su Srbi došli. E sad, kojim brodovima, koje srpsko more, kojim morem su došli? Koji su, znači, ma isto ti je sad Grci i Srbi, koga briga. Jedino ugledni, nećemo reći ime, ugledni hrvatski povjesničar, doktor znanosti, kad govori o jednoj crkvi u Splitu, tamo iz 15. stoljeća ili nešto starije, daje citat jednog dokumenta gdje piše, a on prenosi tog citata, da su Grci izgradili tu crkvu, kaže se ime crkve i tako dalje. I on završava, zatvara citata i nastavlja. Tako su Srbi izgradili crkvu. Znači, Grci i Srbi su ti isto. A pitanje je koliko je bilo Srba tada, na početku 18. stoljeća. Piše, čitao sam kod srpskog povjesničara Čorovića, on kaže da je prema izvješću grofa Najperta, kada Austrija preuzima svu Srbiju, to kaže Čorović, i 20 godina drži svu Srbiju. I taj grof Najpert je podnio dvorskom savjetu izvješće po kojemu u cijeloj toj Srbiji žive 40.000 ljudi. Godina je 1718.
E sad, pitanje koliko je bilo Hrvata sa zapadne strane i Bugara sa istočne strane. I otkud takva količina Srba kasnije, ako su svi Srbi, svi u Srbiji, nije rekao da su oni baš svi Srbi, nego svi u Srbiji bili 40.000. I tražio i pronašao prije nekoliko godina je Petar Koronić objavio popis stanovništva iz 1785. i 1802. na temelju dokumenta koji, znanstveni rad, 50 i više stranica, na temelju dokumenta koji postoje u Hrvatskom državnom arhivu. Na temelju tih dokumenta on objavljuje da u svih 7 hrvatskih područja u Austrijanskom carstvu živi 1.670.000 i nešto tisuća ljudi. Jedina manjina čine neke židovi, koji su njih manje od 2000. A pravoslavaca je 410.000, 25%. Znači, čak u Slavoniji pravoslavaca je, recimo, tada 70.000, a svi stanovnici Srbije je 40.000. Znači, kad bi se svi iz Srbije iselili samo u jedno od 7 područja, oni ne bi mogli stvoriti većinu. A Petar Koronić je ugledni hrvatski povjesničar. Ako meni ne vjeruje, pa neka pročitaju što je on napisao. I sve je to, znači, tada se je popis radio da su dokumenti ovjereni kod javnog bilježnika. Sve je apsolutno detaljno napisano. I neki Srbi kao došli od nekud. Koji su to Srbi? Znači, u onom vremenu sa zapadne strane je bilo 2 miliona Hrvata, s istočne strane je bilo 3 miliona Bugara, a po sredini 40.000 Srba. Sada Srba je dvostruko više od Hrvata i izjednačili se s Bugara. E, kako to ide? Otkud se je to? Znači, u svakom trenutku se pojavljuju po potrebi neke Srbije, a pojavljuju se kasnije, kad neki povjesničar piše. Da. Brojke su im inače omiljena tema. Da. Dobro, da se vratimo na ono što sam rekao. Neki sumarni prikaz hrvatskog pravoslavlja, recimo u Austro-Ugarskoj. Znamo već rekao sam, da je bilo puno pravoslavaca, zapravo četvrtina stanovništva, bili su pravoslavci, tako da je Austrijansko carstvo moralo to sve to regulirati. 1791. svi pravoslavci u Austrijanskom carstvu dobivaju puna građanska prava. Ali sve je pod nadzorom njegovog veličanstva i u sklopu zemaljskih zakona. Koje je njegovo veličanstvo? Nije valjda kralj Srbije, a Srbije u tom vremenu nema? Ne. To nije moguće. Znači, njegovo veličanstvo u Austrijanskom carstvu zna se ko je. E, tako i nakon toga sve je to reglamentirano. U sklopu, u okviru zemaljskih zakona i u tim zemaljskim zakonima su odluke Hrvatskog sabora iz 1861. 1865. 77. 84. i zakon o pravoslavnoj crkvi i grčku znači, točni naziv je zakon o grčku istočnoj crkvi i čiriličnom pismu. Iz 1885. Znači, niti je crkva srpska, niti je jezik srpski, nego je grčko istočna crkva. To je bio običajni naziv tada za pravoslavnoj crkvi i čirilično pismo. Dakle, kad je osnovana Hrvatska pravoslavna crkva u Hrvatskoj? U Austrijanskom carstvu je pravoslavna crkva osnovana, dobila autokefalnost godina 1707. I onda se je zvala Hrvatska pravoslavna crkva? Ne, tada se niti jedna pravoslavna crkva nije zvala. Nacionalna. Da, nije koristila nacionalni predznak. Koristio se je naziv po sjedištu crkvenog poglavara. I tada je ta crkva po sjedištu tog poglavara nazvana Karlovačka arhijepiskupija. Sjedište je bilo u Sremskim Karlovcima. To je bilo u hrvatske teritorije, dok nisu ga hrvatski komunisti poklonili svojih braća srpskih komunista 1946. Banat i Bačka. Nigdje niti reći na koji način i zašto baš taj dio, taj dio teritorije je poklonjen. A bitan je taj dio, ne zbog nekog drugog razloga, nego zbog
pozivanja na Karlovačku arhijepiskupiju. Znači, poklanjajući ovaj dio hrvatskog teritorija Srbiji, poklanjanje cijeli pravoslavni dio hrvatske povijesti Srbiji. I postala to srpska povijest. Dakle, 1715. Kako ste rekli da je službeni? Karlovačka arhijepiskupija. Karlovačka. Isključivo, to je jedini službeni naziv. Da. Taj naziv se koristi do kada? Kad se naziv mijenja ili postoji li naziv Hrvatska pravoslavna crkva prije 1941. Postoji. Hrvatska, ali ne postoji niti Srpska pravoslavna crkva. Nema tog naziva. Znači, crkva Srbije, ali tada je crkva Jugoslavije, sama sebe naziva na ovaj način u svom ustavu iz 1947. A prije toga nju naziva na ovaj način zakon o Srpskoj pravoslavnoj crkvi iz 1926. Ali to je državni zakon, a ona je crkvena odluka. Prije toga tog naziva nema. Znači, nema Hrvatske, ali nema niti Srpske crkve. A postoji još nešto što je vrlo bitno i što moraju oni koji se bave crkvenom povešću znati. Znači, godine 1855. u Ateni je objavljena knjiga Sintagma po narudžbi Carigradskog patrijarha. Velika je to knjiga, ima više od 700 stranica. A nama je bitno to da je u toj knjizi objavljen popis pravoslavnih crkava koje su u onom trenutku postojali. I tamo redni broj 7 ima, dobro, samo sintagmu nisam ja pronašao, pročitao sam, Crnogorci su pisali da postoji takva knjiga, ali oni su pisali samo o svojoj crkvi da je tada postojala, pa sam morao pročitati knjigu da vidim koje su još crkve postojali u onom vremenu, na grčkom. E, redni broj 7 ima autokefalna crkva Austrijanske monarhije. Njen je poglavar blaženi sveti arhijepiskup Karlovački i patrijar gospodin Josif Rajačić. To je isti onaj koji dok je bio patrijar hrvatski se je pokušao prikazati kao patrijar srpski. Ali njemu je bilo to svjetovni titul. Aha. Aha, on kao da crkveni. Evo, carigradski patrijarh njega ne spominje kao patrijarh srpski. Nema. Piše blaženi sveti arhijepiskup Karlovački gospodin Josif Rajačić. Redni broj 6 je autokefalna crkva Cipra. Ne Ciprana. Nije po narodu, nego po državi. Redni broj 8 je autokefalna crkva Sinaja. Ne Sinajeca, nego Sinaja. Redni broj 9 je autokefalna crkva Crne Gore, ne Crnogoraca. Pa i ova o kojoj je reč, Karlovačka, i ona nije autokefalna crkva Austrijanaca, nego Austrijanske monarhije, po državi je. U tom vremenu država Srbija ne postoji. Pa ne postoji i bilo kakva crkva Srbije. Nego na tom popisu, u sklopu podružnice Carigradske patrijaršije, postoje tri biskupije koji sastavljaju arhijepiskupije Srbije, koje je podružnica Carigradske patrijaršije. Nije samostalna crkva. A ove koje sam ja nabrao, to su autokefalne crkve. Dakle, da pojednostavim zbog publike koja je po pravilu neupućena. Pravoslavci, hrvatski pravoslavci u Austro-Ugarskoj imaju svoje pravoslavne crkve, koje su u sastavu Austro-Ugarske i tako su tretirane po državi, a ne po... Točno. Isto vrijedi i za pravoslavce u Hrvatskoj i za pravoslavce u Srbiji. Kad dolazi do promjene tih svih relacija? E sad. Jer one traju, ako je ovo 1705, dakle mi imamo 200 godina, 200 godina imamo tradiciju pravoslavlja u Hrvatskoj koja nema veze sa srpskim pravoslavljem. Niti se tako zove, niti se tako deklarira. Ne? I nema veze sa Srbijom. Da. A i ne može jer Srbija nema. Naravno. Čak i da su htjeli, nisu mogli jer Srbija ne postoji. Kad dolazi do promjena? Promjena i na jednoj i na drugoj strani. Po završetku Prvog svjetskog rata, kad je osnovana kraljevina Srba, Hrvata i Slovenaca, tada prestolonasljednik Aleksandar Karađorđević objavljuje ukaz po kojemu se stvara nova crkva u novoj državi.
Manje je bitno to da je Sabor morao, Skupština morala potvrditi tog ukaza da bude on zakonit, ali Srbima nisu bitni niti zakoni, niti crkveni kanoni, da tamo nešto rade što im u nekom trenutku odgovara. I tada zapravo je kao neko ujedinjenje svih pravoslavnih crkava na području nove države. Kad se događa crkveno ujedinjenje autokefalnih crkava, mora svaka crkva doneti vlastitu odluku da će se pridružiti novoj crkvi ili tamo nekoj novoj tvorevini. I praktički se odriče autokefalnosti. Da, tako je. Ali što se je dogodilo? Znači, Karlovačka arhijepiskupija nikad nije donela takvu odluku. Nije niti mogla. Jer bez izabranog poglavara crkva ne može donositi odluke. To je kanon pravoslavlja. A zašto tada nije imala poglavara u tom trenutku? Jer 1913. tadašnji karlovački arhijepiskup Lukijan Bogdanović, koji se je držao državnih propisa i protivio srbizacije crkve, u jednom trenutku nestao u Austriji i počeli se širiti glasine da je počinio samoubojstvo. Tjedan dana kasnije pronašli su mu njegovo tijelo odrezanom glavom. Ako je tako počinio samoubojstvo, ne znam. I nakon toga, čak ta nova crkva, znači, rekao sam, Karlovačka arhijepiskupija, de jure još uvijek postoji. Ona nije nestala. Nema takve odluke. Dobio tomus iz Carigradske patrijaršije 1922. Ali Carigradsku patrijaršiju podmičuju s 1,5 milijuna francuskih franaka da bi dobili tog tomusa. To je veliki crkveni prekršaj, naziva se Simonija. I zapravo prekršeni su apostolska pravila, 29, sad da ne nabrajam više njih. Ali, znači, sve to govori da je zadobivanje položaja Simonijom bilo nezakonito i da se ostvari nije dogodilo. Jer se milost Božja ne može zadobiti grehom. Dobro. Ali evo sada postoji kao neko jugoslavensko nasljeđe u Hrvatskoj neka crkva, to je ta najuglednija crkva koja je na ovaj način postala autokefalna. Još jedno pitanje. Tomus je dokument koji crkva dobije jednom. Nema 2, 3, 5 tomusa. Dodjeljuju ti neke autokefalnosti i to ti je to. U slučaju da je crkva Srbije postojala prije, zašto tek 1922. dobije tomus? Jer nije postojala. Da, dobro. Sad se vratimo na Hrvatsku pravoslavnu crkvu, da ne budemo prestručni zbog publike. Kada prvi put imamo Hrvatsku pravoslavnu crkvu, baš pod tim nazivom? Da, pod tim imenom je za vreme NDH. Baš pod tim imenom. Tad je imenovana, postavljena Hrvatska pravoslavna crkva. Po državi. Zapravo, postoje neki krivi prikaz kao HPC tada, ono iz NDH, je neka zločinačka organizacija. Jedino što se o njoj govori, a stavljaju se na krivnju, da je bila na strani Ustaša. I to je sve. I sad, što se je točno dogodilo tada u NDH? Znači, još na početku, kada je nastala ta država, zapravo je ukinuto financiranje koje je ta crkva dobivala od države, a nametnut je porez Srpskoj crkvi. I to je razumljivo. A crkvinim općinama, pravoslavnim, koje su na teritoriji Hrvatske, bilo je zabraniti održavane veze s patrijaršijom u Beogradu. Što nije neko iznenađenje, razumljivo. To je crkva Srbije. Što će neke općine u Hrvatskoj imati s crkvom Srbije? Znači, unatoč tome što su bili saveznici Pavelić i Nedić, imali su potpisan ugovor za suradnju,
Svako se je držao svoje državi, svog teritorija. Pa i svoje crkve. Pa i svoje crkve. To nije smetalo Nediću. U Hrvatskoj je zabranjen i izmišljeni 20. godina prije termin srpsko pravoslavna vjera. Znači, to je notorna izmišljotina, notorna glupost. Ne postoji više inačica pravoslavlja. Pa da recimo rusko pravoslavna, bugarsko pravoslavna, pa i srpsko. Toga nema. To je takva glupost da kad se nekome u pravoslavnoj crkvi kaže, ne znam kako bi reagirao. Znači, nezavisna država Hrvatska, a zna se, pokrenula je postupak za zapravo obnavljane Hrvatske pravoslavne crkve. Ja ću citirati jednog uglednog stručnjaka. Pokrenute takav postupak i znači nije bio progon pravoslavaca u NDH. Sprečavanje rada nije bilo zabranjeno. Ne može NDH zabraniti i ukinuti crkvu Srbije. Poneo Srbi, kako ćeš, ne možeš. I kad bih htio, opet ne možeš. Jasno, znači, nije bio progon i protjerivane tu crkvu zato što je pravoslavna, nego zato što je srpska, to je crkva Srbije. U istom vremenu djelovali su slobodno pravoslavci u Hrvatskoj. Znači, bilo je Bugaraca, Crnogoraca, više od 20.000 ruskih izbjeglica. Čak ruskim izbjeglicima je dozvoljeno korištenje vlastitih crkava, 4 crkve na teritoriji NDH. Znači, obnavlja se Hrvatska pravoslavna crkva, ali njima se ništa ne nameće. Znači, u NDH postoje istodobno čak 2 pravoslavne crkve. I ako je to država koja je protiv pravoslavaca, a brine se o 2 crkvama, sad. Da. Dakle, ideja je da se, dakle, naziv Hrvatska pravoslavna izlazi iz teritorije, odnosno države. Ovdje je Hrvatska država i u njoj može djelovati samo Hrvatska pravoslavna crkva. Ma to je smisao. To je na temelju 38. pravila 6. ekumenskog koncila. Nije neka izmišljotina. To je kanon pravoslavne crkve. A sad moram reći, jer znači svi govore i blate, svako ko piše o Hrvatskoj pravoslavnoj crkvi mora na početku svog teksta objasniti kako je zločinac Pavelić stvorio Hrvatsku pravoslavnu crkvu i to već se sve negira. Ali bilo bi to istina u slučaju da je početak povesti 1941. ali nije. I evo što je povijest napisao jedan čovjek, suvremenik i sudionik, a bio je stručnjak za razliku od svih ostalih koji sada pišu. Jer pišu Klasić, da ne nabrajam, koji pojma nemaju u crkvenoj povijesti. Niti jednog ispita ne su položili crkvene povijesti, pa čak da bi znali nešto više, još manje o crkvenim kanonima, ali Klasić je prije nekoliko mjeseca saznao o etnofiritizmu. To je osuđivanje da se neka crkva zove po narodu, a ne po državi. Vratimo se na ovo. I vraćamo se. Ko je taj čovjek? To je Ivo Omrčanin, koji je diplomat bio i osoba od poverenja i od Pavelićevog Stepinca. Ugledni teolog, on je imao 3 doktorata koje je obranio na Gregorijani. U svojoj knjizi koju je objavio u SAD-u piše, moram to citirati, Austrija je osnovala samostalnu pravoslavnu crkvu i tako je nastala mitropolija u Sremskim Karlovcima. Njoj su carskim odredbama i pismima iz te godine, one godine, nabraja određene povlastice koje kasnije taj car kralj potvrdili da bi pravoslavnima na području mitropolije Sremskih Karlovaca bila na koncu kraljevskim dopisom iz 1668. priznata samostalnost u crkvenim i vjeroispovednim pitanjima. Nastavljam nešto dalje još cita. Prema tome, u Austrijanskom carstvu postojala 3 područje nezavisne jedno od drugog na kojima su prebivali pravoslavni vjernici, a nakon osnivane jugoslavenske države, Srblje su uznastojali da pošto potu ta područja podrede Srpskoj crkvi, bez obzira na činjenicu
što se nisu nikada nalazile pod vlašću Srpske pravoslavne crkve. Najbitniji citat. Do pripajanja je došlo 1920. što je bilo potpuno protuzakonito i protivno kanonskom pravu. Hrvatski narod nije nikada pristajao da se pomiri s takvim srbiziranjem pravoslavnog stanovništva na svom etničkom području, no za vreme Jugoslavije nisu postojala nikakva sredstva da se takvo stanje promijeni. Dakle, najprije prvi udar je napravila prva Jugoslavija i kralj Aleksandar. Nakon toga drugi udar tog tipa zapravo rade partizani i komunisti 45. Kako je prošla Hrvatska pravoslavna crkva 1945. njezini svećenici, imovina? Sad, kako je prošla? Znači, moramo najprije nešto reći o Hrvatskoj pravoslavnoj crkvi, ona iz vremena NDH. Znači, ona je bila priznata crkva. Što to znači? To znači da je, jer kad se osnovna neka crkva, ona mora dobiti priznanje od ostalih pravoslavnih crkava. Samo u 3 mjeseca, nakon obnavljene Hrvatske pravoslavne crkve, ona je dobila priznanje od svih pravoslavnih crkava. Pa tako i od Srpske pravoslavne crkve. I oni se nisu protivili. Znači, srpski patrijar Gavrilo Dožić je rekao da se ne protivi osnivanje Hrvatske pravoslavne crkve, naravno kad postoji Hrvatska država, smatra se to obnavljenim, ali samo će se po završetku rata raspravljati hoće li poglavar imati status patrijarha ili samo arhijepiskup. Jedan sitan detalj. Zanimljivo je da je, ja sam to u svojim knjigama objavio, a preuzimam od ruskog povjesničara Škarovskog, da je u 7. mjesecu 43. došla i kanonska potvrda od Carigradske patrijaršije. Zamislite, isto to Hrvatska Wikipedija preuzima od mene, a stavlja u fusnoti da je preuzela od Petra Požara. Ali kod Požara nema. Pa bar da su napisali da su od Škarovskog preuzeli, od kojeg sam ja preuzeo. E, znači, uništena je priznata crkva. A zašto je uništena? Znači, meni nije baš jasno, ali još 42. kada je stvorena, zapravo obnovljena Hrvatska pravoslavna crkva, oglasio se Centralni komitet Hrvatske komunističke partije i rekli su da je Hrvatska pravoslavna crkva prevara, a svećenici koje su je priznali su izdajci. Koga su izdali? Komuniste se izdali. A čak i da su to učinili, postoji razlog. Evo što je sveti patrijarh Germogen napisao o svoj uskrsnoj poslanici koja je pročitao 6. svibnja, tada je bilo uskrs 1945. Čuvajte se, djecu moje duhovna, onih koji vam se u svećeničkoj odjeći obraćaju u mjestu sa križem, sa krvavim nožem i oružjem u rukama, jer oni ne ratuju za Hrista, već za nečastivog. Oni se trude da vas sablazne i da otruju vaše duše. Čuvajte se svih onih koji govori o slobodi pod crvenom zvijezdom, jer tamo slobode nema, tamo je samo patnje i nesreća. U njihovom privremenom carstvu vlada samo jedna sloboda, huljenje na Boga svedržitelja, njegovog uskrsnog sina i Duha Svetoga. Nakon toga su svi hapšeni, koga su hapsili, ubili su, a posmrtni ostaci spaljeni su. Svećenika Hrvatske pravoslavne? Da, ne samo svećenika. Znači i dirigent zbora koji nije bio svećenik, on je bio laik, predsjednik crkvene općine, više vjernika, samo zato što su bili vjernici Hrvatske pravoslavne crkve. Znači, to ti je pravo stradanje zbog vjere. Holokost, jer holokost znači stradanje zbog vjere. Židovi su stradali zbog rase, a tvrde da je to holokost. Ne nima. Znači, mi, kršćani, smo njih pobili. Mi, ko? Ko su nacisti i komunisti, su kršćani, jeli? Ali evo, to je pravi holokost, stradene zbog vjere. Hrvatska pravoslavna crkva je jedina crkva u svjetskoj povijesti uništena na ovaj način, ubijenjem cijelog klera i dio vjernika.
Strašno. Evo vidite, o tome se ništa ne zna, nego se isključivo na nju gleda kroz prizmu Ante Pavelića. To se zove manipulacija. Što je bilo s imovinom i šta? Donesen je dekret da ne postoji Hrvatska pravoslavna crkva, nego da na njezino mjesto dolazi Srpska. Pa to je dio osvajanja, onda moglo bi se reći zapravo. Ne? Ma nema niti dekreta, nema bilo kakvog dokumenta. Nula, ništa. Ovo je zabranjeno, ovo je... Ma ne, ti su svi poubijani, nestali su i kraj kao da njih nikad nije niti bilo. Dolazi svećenik Srpske pravoslavne crkve na Zagreb 10 dana nakon toga i kao što je sam napisao, on je ponovno posvetio crkvu ono na Cvetnom trgu. Sad, zašto on to napisao? Zašto se mora crkva posvećivati ponovno? To je kada je ona oskvarnavljena, znači bili tamo neki nevjernici. Zato se mora ponovno posvetiti. Ali kao što uvijek to biva u Srpskoj crkvi, oni rade gluposti jer su većina njih zapravo nepismeni. I taj ili nije znao što radi, ili laže da je nešto radio, jer svećenik može posvetiti kuću, kafić ili nešto drugo, ali crkvu posvećuje episkop. Otkud bi on znao sad? On bio u partizanima, tamo se ne raspravlja o crkvenim kanonima. Sad, to je nebitno, bitno je da je na ovaj način došla ponovno Srpska crkva u Hrvatskoj. To je bitno. Idemo na kratki blok reklama i vraćamo se onda natrag u emisiju. Tko je ubio Zvonka Bušića? Jedina knjiga tiskana u Hrvatskoj koja donosi detaljan životopis Zvonka Bušića, čovjeka koji je za Hrvatsku u zatvoru proveo pune 32 godine. Uz ekskluzivne informacije o otmici zrakoplova, ekskluzivne fotografije, detalje iz Zvonkovih zatvorskih dana, knjiga donosi niz nikad objavljenih informacija vezanih uz spektakularnu otmicu zrakoplova. Hrvatske novinarske tragedije od 1945. do 1995. Doslovno, jedina knjiga ikad tiskana u Hrvatskoj koja donosi detaljnu poimeničnu analizu i sudbinu svih novinara koji su pisali za vrijeme Nezavisne države Hrvatske. Nakon 1945. ubijeno ih je 38. 101 dobio je doživotnu zabranu pisanja. Više od 100 ih je pobjeglo iz zemlje, 40 novinara je promijenilo profesiju pod pritiskom, a samo 27 ih je dobilo pravo pisanja. Knjiga ekskluzivno donosi i statistiku pogroma nakon pada Hrvatskog proljeća. Godine 1972. 50 novinara je završilo u zatvoru, a 172 na crnim listama. Ova knjiga tematizira i statistiku pogibije novinara u Domovinskom ratu. Regija kao treća Jugoslavija, još jedna Dujmovićeva uspješnica u kojoj se detaljno analizira kako se pod pojmom regije uporno i ustrajno vraćaju stara jugoslavenska rješenja, kako u kulturi, tako i u sportu, glazbi, ali i u ukupnoj politici. Mali noćni razgovori ljevice i desnice, dramaturški tekst po kojem je napravljena kazališna predstava, iznimno zanimljiv politički razgovor koji noću vode dva hrvatska umirovljenika, sukobljavajući najvatrenije argumente koje je povijest ispisala u povijesnoj polemici Hrvatske ljevice i desnice. Promotivna cijena svake knjige je 120 kuna, 16 eura i 30 centi, a poštarina je plaćena. Narudžbe na telefon 099-6347-567. Evo nas natrag. Dakle, stali smo oko toga da su svećenici praktički likvidirani, čak i dio vjernika. O tome se ništa ne zna, pogotovo se o tome ništa ne piše. Mislim, u smislu knjiga, da bi se educirala publika danas o povijesnim istinama. A što se događa s imovinom? Uvijek se problemi vezani uz Srpsku pravoslavnu crkvu manifestiraju prije ili kasnije glede imovine. Pa sad, što se događa s tom imovinom tada 45. 6. i danas se to apostrofira kao problem? Tada nije postojao bilo kakav dokument koji bi reglamentirao to ko će vladati imovinom. Samo je došla Srpska crkva, uzela tu imovinu i to je to. A kasnije, nakon Domovinskog rata, došlo je do jednog trenutka, a oni su u više navrata, gledao sam više videa koji su tada objavljivani,
da nitko iz Srbije i iz Srpske crkve nije zabrinut za stanje pravoslavlja, za stanje, što je s pravoslavnim vjernicima u Hrvatskoj i tako dalje, nego su svi govorili o povrat imovini Srpskoj pravoslavnoj crkvi, pa čak i tadašnji ruski patrijarh je nagovarao Hrvatsku državnu vlast da vrate imovinu Srpskoj pravoslavnoj crkvi. E sad, o kojoj je imovini riječ? Najprije moram reći da tko je vlasnik katedrale Srpske crkve u Beogradu? Sama zgrada je u vlasništvu crkve, ali ona je izgrađena na državnom terenu, a vlasnik zemlje vlasnik zgrade. Tako da sada SPC nema u svom vlasništvu katedralu u Beograd, ali ima u Zagreb. A kako je do toga došlo? 2010. su se one upisali kao vlasnici na tu crkvu. Govorite o Cvjetnom trgu. Na Cvjetnom trgu, da. A znači, tadašnji zagrebački mitropolit podnio zahtjev Hrvatskom sudu da se mora upisati SPCN kao vlasnik ove crkve. I daje obrazloženje povestno u smislu SPC oduvek u Hrvatskoj i tako dalje. Sad, kad je oduvek u Hrvatskoj, zašto nije vlasnik oduvek? I ja znao sam se čak našaliti prije kad sam rekao da je možda neko iz Srbije donio neku crkvu Srpske pravoslavne crkve. Ma nije moguće. Tamo se crkve u vlasništvu države pa se ne mogu preneti. Samo se ovdje mogu preneti. A oni nemaju vlasništvu u Srbiji, ali imaju u Hrvatskoj. I temeri se sve na to da je negdje oko 1868. pravoslavna crkvena općina u Zagreb sebi nazvala Srpskom pravoslavnom općinom. Prvi je o tome pisao onaj koji je bio njima nadređen, Karlovački, Gornjim Karlovački episkop. Tada je ova općina bila njemu podređena, da je to bilo tada suprotno državnog zakonodavstva i suprotno crkvenih kanona. Ne može, i to je logično, ne može, nije moguće da u Hrvatskoj crkvi postoji srpska općina. Objavljen je propis gradske uprave Zagreba da se ne smije taj naziv koristiti jer krši zakon i da naziv mora biti Grčko-istočna crkvena općina. Unatoč tome, baš na temelju toga što se je nekad nezakonito ta crkvena općina nazvala srpskom, zgrada, crkva je dodeljena Srpskoj crkvi. I sada, ako je to opet sudo jer se izjednačava crkvena općina sa crkvena organizacija koja nije pripadala. Ali evo sada je sve poklonjeno. To je samo jedan primjer. Sva pravoslavna imovina na teritoriji Hrvatske je njima poklonjena. Na ovaj način. Zadnjih godina, nakon što je 2002. Račan potpisao ugovor s nepostojećom pravnom osobom. I nakon toga hrvatski sudovi njima upisuju njihovu imovinu. Da, to je sad. Ono što nemaju u Srbiji, imaju u Hrvatskoj. Da, da, da. Dobro, evo nas pri kraju smo emisije. Sad recite mi, kakav je odnos Hrvatske pravoslavne crkve u nekim međunarodnim institucijama? Imate li neke reference? Da li se netko ovoga razumije i problematizira tu temu? Imate li gdje imate crkve? Gdje svećenici mogu dolaziti? Imate li neki popis? Koji broj ljudi je? Pokušajte predstaviti tu crkvu u tom kontekstu. Sad, vrlo... Cure nam vrijeme, pa da, zato... Da, vrlo bitno pitanje. Znači, zadnjih skoro 3 godine mi održavamo redovita bogoslužija u našoj crkvi koja je na lokaciji Dominičeva, broj 5 u Zagreb. Dominičeva, broj 5. To je Kvaternikov trg. Uh-huh. Jedina ulica koja ide prema sjever. Čak 16. 10. mjeseca sada došao je novi svećenik u našoj crkvi. To se je nekako i poklopio s dolaskom Porfirije i ostalih tamo nekih Srba u Vukovaru, sva pozornost na njih, na njihovih provokacije i nitko zapravo nije primijetio da je u Hrvatskoj pravoslavnoj crkvi došao novi svećenik, što je povijesni događaj. Nakon mog dolaska, 10 godina kasnije, evo, a on je isto magistar teologije, isto je velikog iskustva i tako dalje i tako dalje.
Znači, istovremeno u Saboru čak tamo neki zastupnik Jeckova kaže, ma njih nema, dobro, evo, vi mene sad vidite, vidi svi na televiziji, ali mene nema. Nas nema. Znači, evo sad prilika da pozovem sve pravoslavce da dođu na našim liturgijama. Mi svake nedelje liturgiju držimo. Ne bilo koje bogoslužije, to je sakrament. Mi nikad nismo radili neku podjelu po narodnosti. Mi se držimo crkvenih propisa. U država koja se zove Hrvatska, mora postojati pravoslavna crkva Hrvatske. To je crkveni propis. Niko me ne pita. To je crkveni kanon. Mi samo poštujete kanon, ništa drugo. Da, znači, u Rumunskoj postoji Rumunska pravoslavna crkva, u Poljskoj Poljska, u Bugarskoj Bugarska, u Albaniji Albanska. Samo u Hrvatskoj Srpska. To je apsolutno protiv svih crkvenih pravila. Znači, mi pozivamo da sve pravoslavce u Hrvatskoj dođu na našim liturgijama, bez razliku od njihovog etničkog podretla. Mi takvo podjelo ne radimo. Kad imate liturgije? Svake nedelje s početkom u 10 sati. Imate li neki broj, pretpostavljeni broj vjernika koji je vezan uz Hrvatsku pravoslavu? Znači, moram se pozvati na priješnog popisa stanovništva, jer kad bismo otvorili priču o ovome, mora biti posebna emisija. Jer sad je oteku velika prevara. Na priješnom popisu je bilo 16.647 Hrvata pravoslavne vjere. A koliko će sad biti, vrlo upitno je. Ne bih htio sada, kad govorimo o povijesnim činjenicama, govoriti što govore neke Srbi i kako Hrvatska pomaže povećavanje broja Srba, pomaže propagiranje Srpske pravoslavne crkve i tako dalje. To je previše političko pitanje da bismo uopće o njemu u ovoj emisiji raspravljeni. Ja bih htio prije no što nam ode vreme napomenuti da se ipak u Hrvatskoj povijesti vezana za pravoslavlje u zadnjem vremenu dogodila neka promjena. Znači, kao što rekao, već niko ne govori da je Srpska pravoslavna crkva u Hrvatskoj 600 godina. Nakon objavljivanja mojih knjiga, sveukupna naknada je više od 10.000, prodaje se na Amazon, Lulu i tako dalje. Možda imamo još 10-15%. Znači, što je jasno sada, što smo mi razjasnili, objavio sam da je ona kamena ploča, kao što rekao... Laže koje ste raskrinkali, laže koje su da. Znači, objavio poslanicu istočnih patrijarha iz 1531. koja kaže da nikad do tog trenutka nije postojala samostalna i priznata Srpska crkva. Da je objavio pismo koje je Dimitar Homatijan, ohridski arhijepiskup, poslao Savi, gdje piše da je on poglavar arhijepiskupije prvi Justinijan i cijele Bugarske, od koje je raskol dvoja neki dio. Da je Karlovačka arhijepiskupija bila priznata crkva Hrvatskog kraljestva, objavio tekst sintagme, i da Karlovačka arhijepiskupija nikad nije donijela odluka za svog samouništenja. Sada se u široj javnosti sve to zna. Znači, nije bilo uzalud pisanje tih knjiga. Evo sad ljudi znaju. Dobro, ne pozivaju se baš svi na mene, da kad objavljaju sintagmu, pa od mene, dobro, nemoj se pozivati jer se sve zna. Dobro je da se već sve zna. Kakav je odnos Hrvatske katoličke crkve, kakav je odnos kapitola, da tako pojednostavljeno kažem, prema vama? Sad, kakav je odnos kapitola? Nema neki baš službeni ili zvanični ili neki odnos, ali mogu reći da imamo mi dobro suradnju s nekim pripadnicima klera katoličke crkve. Vredi napomenuti kad je na prošle godine na moju inicijativu obnovljena crkva jednog hrvatskog branitelja pravoslavne vjere. I zamislite, on smatra da je Srbin pravoslavne vjere u Hrvatskoj. Mi mu ne zamjeramo ništa. A inicirali izgradnju njegove kuće.
kuću blagoslovio ja, blagoslovio biskup Košić. E, to ti je zajedništvo. Ne može opstati država, citiram Svetog pisma, koja je sama protiv sobom podijeljena. Arhijepiskop, hvala vam lijepo. Evo, došli smo do kraja emisije, imamo još more tema, ali ovo je prvo gostovanje, nije zadnje vaše, tako da vidit ćemo se još u emisiji. Hvala vam puno. Molitvo. Izvolite, da. Evo. Samo isteklo nam je vrijeme, pa vas molim da se požurite. Blagodanstveno i mirno življenje i u svemu dobar uspjeh podaj, Gospode, blagovjernom hrvatskom narodu i učinimo u mnoga ljeta. U mnoga ljeta. Poštovani gledatelji, evo za kraj samo još jedna informacija. U iduću srijedu, dakle 9.11. u 18 sati u dvorani Vijenac na Kaptolu, Udruga za isticanje, za promicanje istine o hrvatskoj povijesti održat će tribinu. Govornici će biti dr. Andrija Hebrang, Igor Vukić i moja malenkost, a teme su hrvatske povijesne istine. Dakle, srijeda, 9.11. u 18 sati, dvorana Vijenac, vidimo se. Do iduće emisije, moje poštovanje.